Dobar dan, ovaj 55. Game Tutorial. Jedan od gledalaca je hteo da vidi kako da se napravi ovakva slika. U principu, ovdje je najteže uraditi ovdje flare efekat. Tako se zove ovi svetlosni efekti. I to je jako teško replicirati, ali ću probati da napravim nešto slično u GIMP-u. Napravit ću novi projekat. Bit će u rezoluciji 1024x768. Zatim ću napraviti novi layer. I sa selekcijom ću napraviti jednu kosu liniju da otprilike izgleda kao ova ovdje. To u principu nije bitno da li će biti ova kosa granična linija, da će biti ravna, svejedno. U svakom slučaju ja ću da pokažem kako se to radi. Sada ću da dodam i ovdje na layer mask. I na layer masku ću da napravim ovu selekciju. I sada ću ovaj donji deo gdje sam napravio selekciju napraviti da bude potpuno vidan sa crnom bojom. Isključio sam selekciju i sada ću napravim jedan gradijent, na primjer, ovako nešto. I ovaj donji layer ću da obavim u crnu boju. Možda ću kasnije menjati ovaj gradijent. Vidjet ću kako će lepše da mi izgleda. Za sad neka bude ovako. U ovoj originalnoj slici također još ima slika tri futbolera. Ja neću koristiti futbolere, već ću koristiti neke slike koje sam našao na internetu. S tim što ovo je SVG slika i kad pokušam da uvezam u GIMP SVG sliku, pojavi mi se ovaj dijalog gdje mogu da biram rezoluciju koja će da mi se pojavi ovdje u mom projektu. Meni odgovara ova rezolucija i kliknut ću samo OK, neću ništa da menjam. Wilbur koji inače simbol GIMP-a, njega ću da pomerim ovdje i ovo ovdje sliku ću da pomerim ovdje. Inače, ovo ovdje sliku sam izrenderisao u Blenderu. Link odakle sam preuzeo 3D objekat za Blender možete vidjeti na ekranu. I kao što vidite, obe slike su transparentne i to je u ovom primjeru jako bitno da bude. Ja sam već u prethodnim tutorialima pričao kako da izdvojite pozadinu, odnosno kako da izdvojite deo slike koji vam je potreban, a da pozadinu učinite transparentom. To sam već više puta pričao o tome, tako da ne bi gubio vreme u tutorialu, ja sam to već unaprijed uradio. S tim što to kod Wilbora nije bilo nešto potrebe da se radi, jer takav je SVG file da je pozadina u ovom primjeru potpuno transparentna. Zatim ću napisati neki tekst, pošto i u ovoj originalnoj slici ima neki tekst. Neće to ništa epohvalno da bude, bit će samo tekst GIMP tutorial i to će biti ove oranž boje, sa ovim koje ću font da stavim. Recimo neka bude Ubuntu font, nije ni bitno za ovaj samo primjer. I sada ću ovaj tekst da povećam. Recimo ovako. I sada ću desnim klikom na ovaj layer kliknuti ovdje na Discard Text Information, jer nije potrebno više informacija o tekstu. Zatim ću ovaj layer sa tekstom da rotiram da otprilike prati ugao ove linije koja deli ovaj crni deo od ovog dela sa gradijentom. Mislim što ću ovaj layer staviti iza, ovako da bude. Sada ću da napravim ovaj ovdje svetlosni efekt. To se u stvari zove flare efekat. Flare znači baklja. GIMP posjeduje neke flare efekte. Evo ih na primjer ovdje. Također
imate, ovdje imate nekoliko predefinisanih, možete napraviti novi. Dobro, sada ću da napravim neki efekat koji je sličan ovom ovdje. Ovako nešto je jako teško replicirati da bude potpuno isto, jer ovo je, jer u ovom primjeru je korišćen neki komercijalni program verovatno za izradu ovoga, ili možda čak i neki plugin koji pravi ovakve flare efekte, ili je možda čak renderisano u nekom 3D programu, ili je nađen ovakav efekt na internetu. Ja sam našao jedan brush koji podsjeća oblikom na ovo u slici u primjeru i iskoristit ću taj brush na sljedeći način. Dakle, napravit ću prvo novi layer, nazvat ću ga flare i obojit ću ga u crnu i layer ću da prebacim u screen režim. Sada ću sa paintbrush alatom i sa ovim brushem napraviti flare efekat. Malo ću da povećam, recimo ovako. Kliknut ću negdje, bilo gdje, odnosno samo mora da bude bela boja. Kliknut ću na primjer ovdje. I ovaj layer ću da malo rotiram. Za nos otprilike gađa sa uglom ove linije ovdje. I tekstu. Malo sam preturao. Još malo da ga vratim. Ok. Može da posluži. Postavit ću ga otprilike na željenu poziciju. Ono što je bilo gdje da ga stavite u zavisnosti od vaših potreba. Zatim ću kliknuti desnim tasterom na ovaj layer i kliknuti layer to image size. I to što vidite u ovom ovdje layeru ima nekih transparentnih površina. Jako je bitno da uklonim te transparentne površine. Napravit ću novi layer. Biće background color, zato što mi je background boja crna. I spustit ću ga u pozadinu. Da bi bilo crno. Jer ne sme da bude ovih transparentnih delova, jer to neće valjati u finalnoj slici. I sada s ovim flare layerom kliknut ću desnim tasterom i kliknut ću na merge down, da bih spojio ova dva layer. Samo da promenim naziv ovom layeru na flare. I taj layer ću da postavim kao screen node. Aktivirat ću vidljivost ovim ostalim layerima i dobio sam ono što sam htio. E sad, ako želite da pojačate ovaj efekat ovog layera, možete duplirati ovaj layer i vidjet ćete, ovaj efekat će biti jači. Ako još je dupliran layer, bit će još jači. Meni je trenutno dovoljno samo ovako malo, da ne bude previše jak efekat. Ali, ako želite da promenite boju, pre nego što duplirate layer, prvo sa alatom Colorize promenite boju. Evo, recimo, neka bude ovako nešto plavičasto. I sada ću duplirati layer. Evo, neka recimo bude ovako. I sada ću iskoristiti neki od GIMP-ovih filtera za dodavanje efekata svjetlosnih, kao što su, na primjer, flare ili supernova. Ja ću da kliknem na supernovu. I kao što vidite, već ovdje imam lep efekat sa zracima. Kliknut ću otprilike da centar efekta bude u sredini. I vidim da li bi možda tolik boju trebao da menjam. Ne moram, odgovaram, ima plavičasta boja nekako ovako. I eventualno bih mogao da smanjim ovaj efekat da ne bude toliko jako izdružen i kliknut ću na OK. E, kao što vidite, dobio sam ovako neke fine zrake ovdje. Ovdje su zraci malo dosta manji.
samo nekoliko ih ima ovdje, ali meni se ovako više sviđa. Ako baš želite da dodate ovako oštre zrake, to možete uraditi koristeći flare efekat. Naprimjer, nađite neki koji ima tako oštre zrake i postavite tu i evo na primjer ovaj. I to će sasvim fino da izgleda. Ja ću sad ostaviti ovako kako jeste. I to je to što se tiče dodavanja ovog sjajnog efekta. Nije potpuno isto, tu je slično i liči. Možete eventualno još da duplirate ovaj layer da bi bio još izraženiji efekt, da bi bilo kao i tamo, ali ovako mi sasvim odgovara. Jer kao što rekoh, jako je teško replicirati ovako nešto i u principu što god uradite nećete mnogo da pogrešite. Zatim, kao što vidite oko ovdje, oko futbolera ima kao neki glow efekat, kao da oni malo isijavaju neko svjetlo, kao da imaju neki aureol. Sad ću i to da pokažem kako da uradite. Dakle, prvo ću na ovoj figuri ovdje. Držat ću pritisnuti shift i kliknut ću na ovako da bi bio prikazan samo ovaj layer. Opet ću da kliknem ovdje na ovaj layer, desni taster i layer to image size. Također ću i duplirat ću ovaj layer. Zatim ću s ovim alatom select by color kliknuti ovdje na transparentnu površinu da bih je selektovao i kliknut ću na select invert da bih obrnuo selekciju i da bih dodao taj glow efekt. Boju ću recimo staviti ovo oranž i obojit ću ovako da bude ovako oranž silueta. Kliknut ću select none pošto mi selekcija više nije potrebna. Ovaj layer ću da blurujem Gaussian blur i recimo neka bude recimo ajde 10 za početak, pa ako nisam zadovoljan ponovit ću, to je stavit ću veći blur. I evo, dobio sam efekat kao da ima mali aureol. Možete izabrati koji god hoćete boju, ja sam uzeo ovu ovdje boju oranž, možete recimo i žutu ili neku sivkastu ili belu, ali sve zavisi od vaših potreba. Za potrebe ovog tutoriala ja ću da radim ovako. Sada ću to isto da uradim i sa ovim layerom, kliknut ću desni taster, layer to image size i duplirat ću layer. Opet ću da ponovim isti postupak i obojit ću siluetu u oranž boju, selekcija više nije potrebna. Filters, ponovit ću blur i ovaj layer ću da spustim ispod i dobio sam ovako blagi efekat da izgleda kao da ima neki aureol ili kao da malo svetli. Možete to kontrolisati, taj efekat, ako vam se učini mnogo jak, da smanjite opacity ovom layeru. Naprimjer, ajde da i to uradim, naprimjer neka bude 40% opacity. I isto to ću da uradim i za ovaj ovdje, naprimjer neka bude 40% opacity. Čak što više, možda bolje 100%, bolje se vidi izraženije. Dobro, neka bude 50%, opa. Zatim, da li ću da pravim neke izmjene na ovom tekstu. I kod teksta ću staviti, kliknuti desnim tasterom i kliknuti na layer to image size. I recimo mogao bih i oko teksta da stavim neki, najde dupliran layer, da stavim kao neku senku da ima. Evo kako će da izgleda, samo za probu. Select invert i recimo
recimo njega da stavim recimo u, da ostavim recimo crnu boju, select none, repeat Gaussian blur, da blurujem ovaj layer i da ga spustim ispod, da ovako izgleda malo bolje, ovako malo lepše izgleda. I također mi je još ovdje neke brašove gdje možete napraviti još neke efekte, recimo ovaj ovdje, da vam pokažem kako će to otprilike da izgleda. Stavit ću beli da bude braš, mislim što ću to na novom layeru da uradim. Biće crni layer, samo ću malo da ga smanjim, layer ću staviti da bude u, također u screen režimu. Ako hoćete neke dodatne ovdje efekte da imate ovako. Ne izgleda loše, nisam mislio da uradim, ali neka ga neka ostane ovako. Jedino što bih još mogao je da malo kolorizujem ovo da bude plavičasto kao i ovo malo prije što sam napravio. Evo recimo ovako nešto. I flare efekti se rade na ovaj način i lepo izgledaju na slikama. E sad još samo da vidim šta ću s ovim gradijentom ovdje. Nešto mi se baš i ne sviđa ovaj gradijent, da ne bude baš potpuno isto kao na onoj slici. Ajde, probat ću recimo da promenim gradijent na, recimo da bude radijalni. Vidimo kako će to da izgleda. Da, u principu malo bolje izgleda sa radijalnim gradijentom, tako da sve zavisi od vaših želja kako želite da ga postavite. Ajmo ovako na primjer nešto, ovako je možda i najbolje. Ja recimo ovako nešto, ovako je možda i najbolja varijanta. U svakom slučaju vidjeli ste kako se rade flare efekti, vidjeli ste kako da dodate na selekcije, kako da napravite ovakav efekat, glow efekat da ga tako nazovem, odnosno kao mali oreol ili senka u ovom slučaju. I zahvaljujem se gledalcu koji postavio zanimljivo pitanje i hvala na pažnji i doviđenja.